Dobrodošli u novo izdanje emisije Iz srca Europe. Danas u emisiji razgovaramo o spremnosti europske obrambene industrije za suočavanje sa svim sadašnjim i budućim izazovima, ne samo u ratnim vremenima, već i tijekom humanitarnih kriza. A to je bila i tema današnjeg panela u Europskom parlamentu pod naslovom Europske sigurnosne i obrambene sposobnosti, pouke za budućnost. U današnjoj emisiji sudjeluju Karlo Ressler, hrvatski zastupnik u Europskom parlamentu, Mirko Šundov, umirovljeni general Hrvatske vojske i bivši načelnik glavnog stožera, i Goran Basarec, predsjednik klastera Hrvatske obrambene industrije. Dobrodošli. Zahvaljujem na sudjelovanju u ovoj emisiji Srca Europe. U posljednje dvije godine Europska unija intenzivno radi na strateškim dokumentima usmjerenim na obrambene politike i europske kapacitete. U veljači ove godine Europska komisija objavila svoj paket obrane kako bi potaknula proizvodnju i nabavu obrambenih sposobnosti unutar EU-a, dok smo u ožujku upoznati sa strateškim kompasom za sigurnost i obranu koje daje smjer djelovanja Europske unije za sljedećih 10 godina. Sve ove akcije imaju zajednički kraj. Krajnji cilj je jačanje strateške autonomije našeg kontinenta. Neočekivana agresija na Ukrajinu samo je pridonijela tim akcijama i potaknula te odluke da intenziviraju razvoj europskih obrambenih sposobnosti, prvenstveno kroz Europski obrambeni fond i suradnju država članica. Gospodine Ressler, koji je vaš pristup ovim temama? Koliko je spremna europska obrambena industrija za suočavanje sa svim ovim sadašnjim, a i budućim izazovima, ne samo u ratnim vremenima, već i tijekom humanitarnih kriza, kao što su prirodne i druge katastrofe? Mislim da nema nikakve dileme da je 24. veljače i brutalna ruska agresija na Ukrajinu označila jednu veliku povijesnu prekretnicu za cijelu Europsku uniju, pa i u tom pogledu jedne još snažnije podrške europskoj obrambenoj industriji, koja je spremna, ali koja nije spremna na situaciju ovakvu. Dakle, na otvoreni, široki, kopneni rat unutar Europe. Ali bez obzira što su i ranije postojali brojni akteri koji su i ovdje u Europskom parlamentu, u Europskoj komisiji, jednostavno bili živjeli u uvjerenju i pokušavali argumentirati da zašto bi bilo potrebno ulagati u obranu, zašto bi bilo potrebno ulagati u sigurnost ako živimo u miru. I činjenica je da je Europa duže vrijeme živjela u miru. Moramo biti svjesni da se više taj mir i takva sigurnost ne može uzimati zdravo za gotovo i da moramo biti spremni. Da moramo biti spremni i zbog ove sada situacije, ali to je nešto o čemu smo govorili i ranije. I zato mi je bilo drago danas i organizirati ovu konferenciju, razgovarati o tome. U kontaktu smo i prije bili sa Hrvatskim obrambenim klasterom, sa hrvatskom industrijom koja je značajna i u pogledu našeg izvoza sa negdje oko 4% ukupnog izvoza, ali još značajnija po tome da postoji cijeli niz izvrsnih, srednje velikih, malih kompanija koje su u svojim segmentima, u svojim nišama zaista globalni predvodnici i trebaju našu podršku. Trebaju podršku i Hrvatske, trebaju podršku i NATO-a, ali itekako trebaju i podršku Europske unije i to je nekako naša glavna poruka današnje konferencije. Podrška hrvatskoj obrambenoj industriji. Hvala gospodine Ressler. Gospodine Šundov, kao umirovljeni hrvatski general i bivši načelnik glavnog stožera oružanih snaga Republike Hrvatske, koji su po vašem mišljenju najveći izazovi za europske sigurnosne i obrambene sposobnosti danas, kako za Hrvatsku, tako i za EU i NATO? I što mogu Hrvatska, EU i NATO ponuditi kao odgovore? Prije svega dobar dan vama i gledateljima. Pa ja bih rekao ovako, na temelju nekog svog profesionalnog iskustva pa i ovih naučenih lekcija iz sukoba i ratova, da je svakako prvo najvažnija ova informacijska obavještajna osviještenost. Da imate na vrijeme podatke i informacije što bi se moglo dogoditi. I naravno sposobnost rane upozorbe, da na vrijeme upozorite sebe i druge, kad kažem druge, onda mislim na NATO i Europsku uniju, o tome kakva bi se ugroza mogla dogoditi. Drugo je svakako imati stalno spremne snage, brze snage za brzu intervenciju,
osobito povezano i sa sustavom odlučivanja. Mi znamo kakav je proces donošenja odluka u obje organizacije. On se, po mom mišljenju, mora pojednostavniti i ubrzati, jer protivnici to rade brže od nas. I to je, recimo, jedan svakako važan izazov koji stoji pred nama. Treće je, po mom mišljenju, imati sposobnost združenog djelovanja. Znači, govorimo o svih pet domena ratovanja. Kopnenoj, morskoj, zračnoj, svemirskoj i u kibernetičkom prostoru. Jednako tako. Znači, to je izuzetno važno, jer vidjeli smo sada iz ovih iskustava iz Ukrajine koliko je važna ta združenost snaga da bi se postigli zacrtani ciljevi ovoga u tom smislu. Treće, sljedeće je svakako, posebno se to možda odnosi na Europsku uniju, je da svoju industriju obrambenu, koja je fragmentirana, na neki način učini kompetitivnom, da se može zajedno sa drugim obrambenim industrijama na globalnoj razini natjecati i da može kao takva osigurati one potrebite sposobnosti zemljama članicama. Naravno, u tom smislu vrlo važno je povezanosti sa NATO-om i to je nešto što svakako treba i je izazov kako učiniti tu suradnju NATO-a i Europske unije još boljom. Evo, ovo zadnje vrijeme je pokazalo da ona može biti bolja nego što je to bilo prije samo nekoliko godina, a može sigurno biti još bolja u tom smislu kako i na koji način to podijeliti. Tako da, recimo, što bi mogli učiniti jedni i drugi, pa i Hrvatska, recimo, daje svoje sposobnosti kroz misije i aktivnosti i operacije kako u NATO-u, tako i Europskoj uniji. Naravno, sposobnostima svojih oružanih snaga, svoje hrvatske vojske, ali i drugim dijelovima svoga sustava. Što bi se trebalo učiniti više? Ja vjerujem da bi trebalo biti više vježbi koje bi upravo poticale tu združenost, koje bi spremnost, razinu spremnosti, razinu brzog odgovora učinile još boljom. Jednako tako mi se čini da bi trebalo te industrijske kapacitete povezati. S druge strane, trebalo bi olakšati privatnom sektoru, osobito manjim kompanijama, te procedure oko pristupa programima, projektima, aktivnostima, pa i u onoj nabavci, u konačnici, opreme koja je nužna da biste razvili sposobnosti. Isto tako mislim da i Hrvatska može doprinijeti daljnjim razvojem svojih sposobnosti u okviru sustava domovinske sigurnosti, kako u Europskoj uniji, tako i NATO-u. Hvala, generale Šundov. Gospodine Basarac, intenziviranje razvoja europskih obrambenih sposobnosti, prvenstveno kroz Europski obrambeni fond i suradnju država članica, to ide zajedno i u suradnji sa obrambenim industrijama zemalja članica. Što se za hrvatsku obrambenu industriju mijenja i što očekujete u idućih nekoliko mjeseci za ovu hrvatsku industriju koju predstavljate? Predstavljamo. Lijepi pozdrav vama, svim gledateljicama i gledateljima vaše televizije. U biti, hrvatska obrambena industrija je krenula negdje 2016. godine sa jednim zanimljivim projektom omogućiti financiranje toj vrste industrije kroz EU fondove. I taj ispit smo mi uspješno položili na razini Europske unije. Neki 550 milijuna kuna bespovratnih sredstava je naša hrvatska obrambena industrija povukla u razdoblju od 2016. do 2021. godine kroz istraživačko-razvojne projekte, kroz određene inovacije koje smo financirali upravo iz operativnih programa koje su bili dostupni putem resornih tijela državne uprave. Tako da smo mi tu jedan mini test već i položili. Europski obrambeni fond je jedan puno veći zahvat, puno veći test za nas sve. Podrazumijeva kolaboraciju minimalno tri države članice, kolaboraciju između središnjih tijela državne uprave, primarno ministarstva obrane, da se definiraju upravo što je general rekao, nekakve zajedničke sposobnosti, nekakve zajedničke izazove. Moramo tu računati i na partnerstva između samih industrijskih igrača, pa imamo tu i konzorcijske ugovore, kako to sve složiti. Znači, dosta je sad to jedan veći zahvat i ozbiljniji izazov koji je pred nama. Nije nemoguće to zaostvariti. Nama je neobično i drago, mi meni osobno kao predsjedniku klastera smo upravo tu i dobili podršku od ureda eurozastupnika gospodina Resslera da ove stvari komuniciramo prema Europskoj komisiji. Postoje određene, ajmo reći, možda i preporuke da ovi programi koji su sad trenutačno dostupni da se možda olakšaju malo, da se možda simplificiraju, da ne bude toliko nekakvih administrativnih
barijera, odnosno nije barijera, nego već, ajmo reći, ovih opterećenja koje nas u tome svemu koči. Tako da smo u ovom trenutku sad na ovome panelu i ovoj konferenciji sve to jasno i komunicirali. Ono što nas najviše muči je da vidimo ova rast ove industrije primarno vezan uz krajnjeg korisnika, koji je ili Ministarstvo obrane, ili Ministarstvo unutarnjih poslova, znači ili naša vojska, ili policija, ili čak civilna zaštita. Mi moramo u ovom budućem smjeru i u budućem razdoblju gledat pažljivo u kojem smjeru idu razviti nove sposobnosti. Prvenstveno, kako izgleda hrvatski ili europski vojnik u 2050. godini? Čim je on opremljen? Koju on opremu nosi? Znači, to je nešto što se mora definirati kako bi onda dao se smjer kompletno europskoj, a time i hrvatskoj obrambenoj industriji, da radi upravo na razvoju tih novih sposobnosti, tih novih proizvoda. Mi smo sad ovdje u Briselu, dobili smo nekakve određena saznanja, informacije, pažljivo to motrimo i sa razine klastera, prenašamo to svom našem članstvu. Imamo određene i perspektivne tvrtke koje mogu ući u ovaj izazov već sada. Evo, tu je tvrtka Docking, koja jako dobro sudjeluje na svim ovim fondovima. Ima jedan track record jako impresivan od operativnih programa i u Hrvatskoj, preko PESCO projekata, preko EDIDP-a. Znači, ima jedan jako dobar track record. Tvrtka Šestambuš također, jako dobar track record. Imamo mi tu šta pokazati na i svjetskoj i europskoj razini. Nastavit ćemo primarno vezati ove silne start-upove, mala poduzeća kojima tu treba jednostavno podrška jedne institucije, jednostavno udruženja kao što je klaster, da im damo upliv u te specifični svijet obrambene, odnosno vojne proizvodnje, da vide kako to ide u suradnji sa Ministarstvom obrane, jer to nije, ajmo reći, jedan komercijalni proizvod koji proizvod. To je ipak proizvod koji odgovara i štiti zdravlje i život čovjeka. Znači, tu nema igre, tu nema polurješenja, to je jedan vrlo ozbiljan sustav u koji se mora ući i mora ga se pažljivo dovesti do kraja u kontekstu i svih certifikata i norma za te nove proizvode i usluge. I upravo to je i cilj i nekakva misija klastera da pomognemo sili start-upova, inovativnih kompanija u Hrvatskoj da uđu u to područje, da se povežu sa partnerima sa razine Europske unije. Vjerujem da imamo šta pokazati u tom pogledu. Hvala, gospodin Basarec, na čitavom nizu zanimljivih informacija. Gospodine Ressler, agresija na Ukrajinu te odluka o isporuci oružja ovoj zemlji i zemalje članica Europske unije i NATO saveza događa se u vrijeme kada je javnost upoznata sa strateškim kompasom za sigurnost koji daje smjer djelovanja Europskoj uniji za sljedećih 10 godina. U kojem segmentu Europski parlament može dati svoj doprinos u ovom strateškom kompasu za sigurnost i obranu? Može i mora prije svega jasno poručiti da se u sigurnost isplati ulagati, da se za sigurnost mora boriti i da jednostavno mora postojati jedna svijest da će se i nove, mlade europske generacije morati znati preuzeti svoj dio odgovornosti za to da ovo ostane jedan od najsigurnijih kontinenata na svijetu. To je nešto što je bilo očito mnogima u Europskom parlamentu i prije ruskog napada na Ukrajinu, ali nakon toga mislim da pogotovo. Tako da bilo kakvo vrijeme nekakve europske uspavanosti u nekakvoj lažnoj sigurnosti i mišljenja, nade da ćemo tu sigurnost na neki način dobiti besplatno, jednostavno više ne mogu stajati i ovdje u Europskom parlamentu ćemo se nastaviti boriti da uvjerimo i one kolege koji oko toga imaju bilo kakvih sumnja. Želimo graditi jedan zdravi partnerski odnos suradnje i sa europskom obrambenom industrijom, u našem slučaju pogotovo sa hrvatskom obrambenom industrijom, razumjeti koji su to problemi, saslušati i ovdje u Briselu, ali isto tako i u Hrvatskoj, a sa druge strane ponuditi, predstaviti sve one mogućnosti koje se pružaju hrvatskoj obrambenoj industriji, tom cijelom nizu tvrtki koje, kao što sam rekao, su stvarno globalni predvodnici u brojnim područjima i nadam se i vjerujem da će takvi i ostati. Tako da sve ono što se otvara sada na europskoj razini je jedno potpuno novo poglavlje, ne samo zbog rata, nego i zbog uvođenja, stvaranja Europskog obrambenog fonda, pruža ogromnu priliku koju se mora iskoristiti i vjerujem da to zajedno možemo učiniti. Hvala, gospodine Ressler. Generale Šundov, što očekujete vi od strateškog kompasa za sigurnost i obranu, te koju korist bi imala Hrvatska?
Pa vidite, ovako, ja bih rekao, prije 10 godina sam bio tu kao vojni predstavnik Republike Hrvatske u Vojnom odboru Europske unije i bilo je vrlo teško diskutirati o pitanjima obrane, o troškovima za obranu. Svi su govorili da to ne treba, da manje treba, da neće biti ugroza i slično. Pa je onda na neki način, možemo slobodno reći, poziv za uzbunu bio aneksija Krima. I evo sad je konačno pravi poziv za uzbunu, čini mi se, ova brutalna agresija Rusije na Ukrajinu. I u tom kontekstu, znači, ja osobno vidim da je jedna promjena u tom području u Europskoj uniji i to me jako raduje. I čini mi se da bi strateški kompas kao dokument, kao bazični dokument mogao donijeti puno dobroga u tom kontekstu. Ima puno sigurno elemenata. Ja bih samo nabrojao nekoliko za koje mi se čini da su važni. Prvo, on je dokument koji mora osigurati potrebna financijska sredstva. Znači da komisija Europske unije vidi točno na temelju toga što onda nakon toga je potrebito definirati koji su to prioriteti i nedostaci u sposobnostima da bismo znali točno i precizno što ćemo financirati, da ne bi trošili uludo. Treće je jedan isto tako problem koji smo mogli na početku reći, ali ja ga sad namjerno naglašavam, a to je pitanje mobilnosti snaga. Ja ću navesti jedan kratak primjer. Kad smo mi sa našom vojskom sudjelovali na vježbama u Poljskoj, recimo 3 dana nam je stajao kontingent na granici između Njemačke i Poljske. Obje su zemlje članice NATO-a, članice Europske unije, ali mi smo morali čekati 3 dana da bismo sve te formalnosti obavili. To je jedno. A drugo je pitanje infrastrukture. Kako? Mogu li ta naša sredstva kojima vojske raspolažu se kretati? Jesu li mobilna? Tako da ima, i to je opet onda pitanje povezano odmah sa industrijom. I ja isto tako očekujem da strateški kompas pomogne obrambenoj industriji, da ona postane kompetitivna na razini Europske unije, da omogući ovim manjim kompanijama, evo, kao i klasterima, kao što je naš hrvatski klaster obrambene industrije, kao što je Doking, evo, kompanija koja se u zadnje vrijeme orijentira prema ovim novim inovativnim tehnologijama, da pomogne i da omogući kako bi se izgradile sposobnosti. U tom kontekstu, naravno, onda i Republika Hrvatska, ako bude isto tako na svojoj nacionalnoj razini podupirala takav pristup i oslonac na strateški kompas, ići će u tom smjeru. Isto tako definirati koji su prioriteti, osigurati dodatna financijska sredstva za potrebe obrane i sigurnosti i ići u razvoj sposobnosti koji nam nedostaju, a mi smo ih utvrdili na određeni način i našim aktivnostima i sudjelovanjem u misijama i operacijama NATO-a i Europske unije. Ja mislim da mi točno znamo što nam treba i sad samo treba prionuti poslu i to na neki način i realizirati i biti u spremnosti onda sudjelovati u svim aktivnostima koje su nužne da Europska unija i NATO budu spremne braniti same sebe. Hvala, generale Šunov, na ovim zapravo i ohrabrujućim riječima. Gospodine Bazarac, što Republika Hrvatska i što Europska unija trebaju napraviti kako bi unaprijedili svoje kapacitete u okviru segmenta obrambene industrije? Koje niše Republika Hrvatska može zauzeti i u kojoj može biti konkurentna? Evo, možda bi krenuo sa ovim drugim dijelom pitanja, koje niše bi mogli zauzeti, gdje možemo biti konkurentni. Mi već u određenim nišama smo podosta konkurentni. Evo, general je napomenuo nekoliko firmi i Carlo. Znači, imamo određena 3 globalna igrača na svjetskoj sceni. Tvrtke Doking, tvrtka Šestan Buš, iz koje ja osobno dolazim, tvrtka HS Produkt. To su u razini, kad bi stavili sad te 3 tvrtke u nekakav segment autoindustrije, mogli bi reći da u Hrvatskoj imamo ili BMW, ili Audi, ili Mercedes, što je jako znakovito. Od samih niša obrambene industrije moram reći da 55% tvrtke djeluju u području personal protective equipment, to su znači područje tekstila, osnovne zaštitne opreme i toga. Djeluju u području komunikacija i ICT-a, neki 17%, 5% smo u plovilima, 5% u vozilima, primarno, ajmo reći, nekakvi Đuro Đaković. E, imamo sad jednu rastuću nišu besposadnih sustava, tu primarno djeluje naša tvrtka Doking kao glavni, ali cijela niz ovih mali start-up inovativnih tvrtki koje djeluju u segmentu ovih besposadnih zračnih vozila, znači UAV-a. Morat ćemo se jednostavno donijeti nekakve odluke na razini i Hrvatske, da vidimo u koje ćemo mi to niše se kladiti i gdje se mi možemo naći. Ja uvijek na neki način bi gledao tu našu obrambenu industriju kroz nekakvu veću dodanu vrijednost.
upravo tvrtke kao što je Dokin koja radi na jednom integraciji sustava koje veže na sebe puno inovativnih komponenata drugih tvrtke. Imamo tu i potencijalne tvrtke koje su ovim zaštitnoj opremi. Mi iz tvrtke Šestambuš radimo već na integraciji svog proizvoda. To nije samo kaciga, nego to je kaciga plus maska. Znači, određene niše ćemo morati identificirati i orijentirati se prema njima. U tom području trebat ćemo podršku svih tijela državne uprave. Mi jako dobro radimo sa našim tijelima državne uprave, primarno i sa Ministarstvom obrane. Znači, klaster je potpisao jedan sporazum o suradnji između klastera i Ministarstva obrane. Drugi korak što se tiče Hrvatske, što bi ja očekivao, je identificiranje budžeta na razini Ministarstva obrane ili možda i Ministarstva unutarnjih poslova za podršku primarno istraživačko-razvojnim projektima naše obrambene industrije. To je nešto što je primarno da možemo ući u nekako razmišljanje ovog Europskog obrambenog fonda. Druga priča je snaženje institucija, odnosno udruženja, kao što je ovo moje koje ja vodim, klastera, znači ovo što smo pričali. Postoje sila tvrtki, start-upova, malih poduzeća koji se ovom možda baš i ne snalaze. Ne znaju koliko je ovo ozbiljan sektor. Kroz ovo udruženje možemo ih pripremiti, možemo im reći u šta ulaze, kako izgledaju ti natječaje. To je zahtjevno sve dosta. Kako naći partnere? Mi smo evo sad između klastera počeli potpisivati nekakve ugovore, odnosno sporazume u suradnji sa ostalim klaster udruženjima na razini Europe, gdje malte izmjeđujemo svoje baze podataka, project pipeline, gdje možda uvijek možemo reći jedni drugima, evo, mi imamo iz Hrvatske nekakav projekat gdje Dokin možda traži određene partnere iz Europe za neka područja gdje oni nisu možda toliko, ajmo reći, u mogućnosti donijeti neka rješenja. Ista stvar bi se trebala sad dešavati i sa razine Češke, Estonije, sa svim tim partnerima s kojima smo mi potpisali te sporazume o suradnji. Ali za to moramo imati jako industrijsko udruženje poput klastera. Oni moraju biti podupreti kroz operativne programe, kroz, ajmo reći, određene izvore financiranja, da se mogu, ajmo reći, raditi upravo ovo, raditi na kapacitetima i svog članstva, ali i povezivanja sa ostalim državama članicama. Što se tiče Europe, evo, mi smo danas to malo i komentirali, morat ćemo razmišljati kroz evropski proračun i zato mi je drago da gospodin Dressler je ovdje s nama u studiju, on upravo radi na tim tematikama, da kroz proračun se osiguraju možda dodatne alokacije za stvaranje određenih skladišta, stockpile-ova, određene zaštitne opreme. Džaba nama proizvesti nešto, istraživati razvoj i dobiti inovacije ako to neće imati svoju aplikativnu svrhu u nekom krajnjem korisniku. Znači, moramo raditi na skladištima zaštitne opreme, određene uzeti prioritete i na razini Europske unije i te prioritete maltene će dati signal Europske obrambene industrije. Za sva ova ulaganja nisu bez veze, da nisu napravljena, da se samo nešto napravi radi toga da stoji na nekakvoj polici, nego da zaista će imati svrhu unutar sustava obrane i sigurnosti, da će biti uključen, da će postojati određena potreba za tim sredstvima i samim time ćemo i doprinijeti cjelokupnoj europskoj obrani i mislim da je to cilj svih država članica u ovom trenutku, da zaista imamo takav jedan sustav obrane i sigurnosti na razini Europske unije. Hvala gospodine Basarac, zaista se pokrili zapravo sve oko te teme. Pratimo naravno kako Ukrajina od brojnih zemalja EU-a i NATO-a dobiva naoružanje koje je najčešće iz kontingenta sovjetske proizvodnje. Iz medija također čujemo da je Ukrajina izgubila gotovo 50% svojeg naoružanja, ako je tome za vjerovati. Postavlja se pitanje je li europska obrambena industrija, odnosno obrambene industrije članica Europske unije i NATO-a, ali i zemlje članice koje pomažu i žele pomoći Ukrajini, pripremaju planove što poduzeti ako agresija u Ukrajini potraje duže vrijeme. Čuli smo izjavu glavnog tajnika NATO-a Stoltenberga koji je rekao kako očekuje da bi rat mogao potrajati još godinama. Stoga pitanje, postoje li planovi i poduzimaju li se pripreme za srednjoročnu isporuku novog, modernog, zapadnog naoružanja u Ukrajini? Generale, možemo li dati odgovor na ova pitanja? Pa vidite, ja bih prvo rekao da je svaki dan rata vrlo skup. To je važno razumjeti. S druge strane, važno je shvatiti koliko je bilo bitno ili koliko je bitno imati određene zalihe. U smislu da ste spremni sa tim svojim zalihama biti neovisni određeno vrijeme, a onda imate dovoljno prostora da možete tražiti od saveznika i slično. Ja vjerujem da je dobrim dijelom točno da je Ukrajina izgubila dosta svoje opreme i da im je nužno pomoći. I znamo svi zapravo da to i Europska unija i NATO radi.
Ali ja bih se usudio slobodno reći da evropska obrambena industrija nije spremna za ovu zadaću u smislu da rat dulje potraje ukoliko se ne promijene određeni elementi. Prije svega razumijevanje te situacije koja je u Ukrajini, a s jedne strane, s druge strane, ovo što smo rekli, osiguranje i financijskog okvira, jer novci trebaju za te aktivnosti, i okrupnjivanje te europske obrambene industrije da ona može proizvesti. Zgodno je gospodin Basarac na panelu spomenuo da recimo Ukrajina u određenom momentu traži određenu opremu odmah, a znamo da industrijski kapaciteti kažu ne, mi to možemo napraviti tek za 2 mjeseca, nešto tek za 6 mjeseci. A s druge strane, isto tako znamo da je nedostatak ključnih komponenti za određene proizvode obrambene industrije, da ga nema. Čak su neke komponente se proizvodile i u Ukrajini i u Rusiji. Tako da je to sve veliki jedan izazov. I tu bih svakako spomenuo jedno ključno pitanje, a to je logistika. Logistika stacionarna i operativna. Znači, vidimo koliko je ona važna, koliko je treba dobro razumjeti i koliko treba poduprijeti te logističke kapacitete, a u njih zapravo spada ta industrijska sposobnost da samu sebe na određeni način hrani, ako tako mogu reći, s jedne strane, a s druge strane, onaj operativni dio logistike da na vrijeme dostavi ono što treba da bi se ispunili ciljevi na bojišnici. Tako da, evo, ja sam siguran da se to može postići i vjerujem da hoće i siguran sam da postoje određeni planovi, da se oni rade, razrađuju, razmatraju i da u tom kontekstu ćemo učiniti i u NATO-u i u Europskoj uniji sve što je potrebito kako bi opet imali onu jednu sposobnost i sigurnost, a naravno samim time je i Hrvatska onda sigurnija kao članica i jedne i druge organizacije, iako bih ja još jedan put spomenuo da bi mi na svojoj nacionalnoj razini trebali imati određene pričuve i određene zalihe. Hvala, generale Šundov. I na kraju, gospodine Ressler, kao hrvatski zastupnik u Europskom parlamentu koji ima poseban interes u području sigurnosti i obrane te poslovnog sektora, zaključno, koju poruku možemo poslati građanima, ali i poduzećima u Hrvatskoj, kakve bi europske sigurnosne i obrambene sposobnosti trebale biti u skoroj budućnosti? Za početak mislim da je ključna poruka da mora doći i da u Europskoj uniji ovdje u Briselu dolazi do jedne promjene paradigme, da ulaganje u sigurnost, da ulaganje u obranu nije i ne može biti pitanje nekakvog luksuza, pitanje izbora ili pitanje možda za nekih samo desnih političkih opcija, nego upravo suprotno. To je jedno zajedničko pitanje oko kojih ćemo morati biti jedinstveni. To su temeljne politike bez kojih sve drugo dolazi u pitanje. I nažalost, čak i ovdje u Europskom parlamentu nekada dominiraju te sekundarne, efemerne teme. Moramo se vratiti ovim temeljnim politikama, moramo se vratiti onome što je stvarno preduvjet za sve ostalo. Ulaganje u sigurnost i obranu to sigurno jesu. To su bile neke od tema koje smo pokrili danas na ovoj današnjoj konferenciji. Govorili smo sada isto ovdje o tome. Bilo mi je drago da se pridružila i bivša predsjednica Republike Hrvatske Kolinda Grabar-Kitarović, koja ima i to iskustvo i predsjednice, ali i njezino bogato iskustvo iz NATO-a, koja razumije dobro ovu temu i koja jednostavno vidi da se sigurnosna arhitektura Europe nepovratno mijenja i da ćemo morati učiniti još više i u tom segmentu podrške europskoj i hrvatskoj obrambenoj industriji. Tu je gospodin Basarac i ovdje, ali i na konferenciji istaknuo nekoliko tih konkretnih stvari. General Šundov također. Mislim da moramo okrenuti od budžeta, od proračuna. Pokretanje Europskog obrambenog fonda je nešto što je sigurno hvale vrijedno, ali 8 milijardi za 7-godišnje vremensko razdoblje nije nešto što će, pogotovo u ovakvoj situaciji rata na europskom kontinentu, moći napraviti pravu suštinsku razliku kakvu trebamo, tako da je potrebno inzistirati na daljem povećanju i ovdje na europskoj razini, ali slažem se i na nacionalnoj razini također. Osim toga, pojednostavljivanje procesa, smanjivanje administrativnog opterećenja, pogotovo za mala i srednja poduzeća,
To su neke od ključnih poruka koje smo poslali danas sa ove današnje konferencije, ali sam siguran da ćemo nastaviti raditi zajedno svako u svom okviru u pogledu svojih nadležnosti, ali se truditi da i hrvatska obrambena industrija dobije onakvu podršku kakvu zaslužuje i na nacionalnoj i na europskoj razini. Hvala gospodin Ressler. I eto, danas najnovija informacija. Njemci javljaju da namjeravaju izdvajati 80 milijardi eura godišnje. I srdačno zahvaljujem eto, našim gostima koji su s nama podijelili svoja iskustva, viđenja i mišljenja o spremnosti europske industrije za suočavanje sa svim sadašnjim i budućim izazovima, ne samo u ratnim vremenima, već i tijekom humanitarnih kriza. I bila je to i tema današnjeg panela u Europskom parlamentu pod naslovom Europske sigurnosne i obrambene sposobnosti, pouke, ja bih rekao, i poruke za budućnost. Današnji gosti emisije Srca Europe bili su Karlo Ressler, hrvatski zastupnik u Europskom parlamentu, Mirko Šundov, umirovljeni general Hrvatske vojske i bivši načelnik glavnog stožera, i Goran Basarac, predsjednik klastera Hrvatske obrambene industrije. Zahvaljujem svim sudionicima na sudjelovanju u emisiji Srca Europe. Želim puno uspjeha u radu, puno uspjeha Hrvatskoj obrambenoj industriji i dakako i puno uspjeha našem zastupniku Karlu Ressleru u Europskom parlamentu. I bilo je to sve za danas iz Europskog parlamenta u Selu. Hvala na pozornosti. Ja sam Alen Legović. Želim vam sve dobro. Pratite nas i na kanalu YouTube. Vidimo se i čujemo uskoro iz Srca Europe.